Uzavreli grad. Osjetio sam neku vrstu razočarenja činjenicom da živimo u ovom okruženju. Naime, istog dana ja sam dobio album neke nove beogradske grupe koju na velika zvona najavljuju, pa je Bora Čorba gostovao u jednoj pjesmi, u drugoj Ginger, to su velike nade, to je fantazija, na televiziji se vrte njihovi spotovi. Nijedan takt njihovih 13 pjesama nije ni približno onome što je Nemoguće vruće napravilo u ovoj svojoj najnovijoj pjesmi. Uostalom, doćete i sami čuti da su oni negdje gdje sistem nije toliko urušen, Nemoguće vruće bi ponovo vrlo brzo dospjelo negdje u vrhove. Taj maksuzluk da živimo u ovo vrijeme, u ovoj sredini, jeste nedostatak kada govorimo o poslu. Ali s druge strane može biti i prednost, jer članovi grupe Nemoguće vruće srećom ne moraju više živjeti od muzike i mogu raditi sa srcem. I te dvije pjesme jesu urađene upravo tako sa srcem i mogu biti ponuđene svima vama bez one prodaje CD-ova, mogu vam biti ponuđene da slušate i da uživate u tome. Evo ovako, pjesma, kako mi evo već sad nekako vezani jer je naišla na izuzetne dobre reakcije ljudi koji su je evo malo vremena čuli. Pjesma je u stvari nastala, srž pjesme je nastala prije nekih možda 20 godina. Kao i prva pjesma i onda smo mi to malo dorađivali i mijenjali nešto na tekstu, na aranžmanima, na refrenu. Jedan vrlo klasičan način nastavljanja jedne pjesme i ispalo je onako baš kako smo očekivali. Da li smo očekivali baš onako ili možda i ne. Ovo već je večerašnje pravilo da smo ali na neki način. Da li je ovaj apros bio iz Korsazije ili bio iskren, ja ne znam, ali stvarno dosadašnje reakcije su bile odlične. Čuda. Rock pionira Sašu Domuza, čovjeka koji je čitav svoj život dao rock'n'rollu. U ovoj prostoriji imate, ovako ja ću upotrijebiti jednu onako žargonsku, zvijer od dizajnera Zlatana Alispahića koji da živi u Parizu, vjerovatno bi uradio puno više. U ovoj prostoriji imate Jazida Ahmed Kadića, čovjeka koji ima oko za fotoaparat i kameru, ne bi se postidio opet isto to da radi bilo gdje u svijetu, živi u Sjenici. U ovoj prostoriji imate ženu koju volim gotovo jednako kao Janis Joplin. Dakle, Nina Kolar kad zapjeva, meni se noge odsjecaju. Možda nekog sam propustio, ali sam htio kroz ovih nekoliko sličica reći, Zenica ima fenomenalne potencijale. Šta možemo uraditi da budemo grad? Nemojte me pitati, ali jedino šta mogu reći, da i ovo malo što ima moramo njegovati i duboko i iskreno poštivati, pa makar ostalo i u ovoj maloj Zenici. Naše je, kako reče Edo, balkansko naše.
naše je, a svjetsko je. Čuvajmo to i njegujemo koliko god možemo. Dobro večer, meni je drago da sam ovdje večeras. Hvala, ne mogu će vruć. A moram nešto da kažem za Josipa. Ja sam to već nekog puta rekao. Najbolji koncerti u bivšoj državi Jugoslaviji bili su na Bijelom konju za dan Rade Zence. Svakog juna. Ja se sjećam jednog koncerta kad jedino bijelo dugme od grupa koje su nešto značili i ovi nisu bili. Još nešto, možda imam ja nešto malo, ja sam Edi, pošto zajedno radimo, govorio, ajde da nešto vratite, volim, vrijeme je da ono. Ma 10 godina kad sam ja njemu govorio i prije 3 godine oni su krenuli. I ajmo još jedan aplauz za ovo divno večer. Tako, bravo, nemoguće vruće. Josipe, i ti moraš malo da se trgneš da živiš ovaj grad. Uzavreli grad.